Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Naš svijet TV. Zapamtite, ovdje ćete pronaći najnevjerojatnije i najzanimljivije priče, pa se stoga prijavite na naš kanal, ako to već niste učinili. Svi znamo da je majčina ljubav najjači osjećaj na svijetu, ali ljubav djeteta ponekad može biti toliko jaka, čak i od majčini. Ostanite sa nama do kraja videa i vidjet ćete zašto. Ova priča se dogodila u javnom prijevozu u Kini i bila je vrlo impresivna za ljude okolo. Putnici su vidjeli ljubaznost djeteta prema majci i privukao je pažnju sviju. Putovao je sa svojom majkom koja je bila toliko umorna nakon posla da je zaspala u transportu. Njegova majka je spavala dok je dječak učinio ono što je tada iznenadilo sve prisutne putnike. Stavio je svoju ruku na ogradu ispod njezine glave kao jastuk, tako da je ženi bilo mnogo ugodnije dok je spavala. Muškarac koji je napravio ovu fotografiju bio je impresioniran djetetovim postupkom. Objavio je sliku na društvenim mrežama uz komentar: "Volite i pokažite poštovanje prema svojim majkama. Ovo dijete što je uradilo dirnulo me u srce. On je primjer za sve nas da ga pratimo." Dječak je stajao pored majke držeći njenu tašnu i kese sa stvarima, dok je i dalje držao svoju ruku kako bi ženi bilo ugodnije spavati. Reakcija korisnika interneta bila je neposredna. Neki ljudi su napisali: "Molim vas, pomozite mi da pronađem ovo dijete kako bi ga nagradio, jer nema puno ovakvih ljudi na svijetu. Želim takvog muža za svoju buduću kćerku," bio je jedan od komentara. Neki novinari su pokušali pronaći ovog dječaka kako bi ga intervjuirali i pohvalili ga za takvu divnu gestu. Možda neki od vas misli da ovaj čin ne znači ništa, ali zapravo takvi pokreti su danas rijetki. Češće možete čuti uvredljive riječi majke ili vidi totalnu ravnodušnost djece, ali ovaj dječak je pokazao ono što mora da bude odnos djece prema roditeljima. Volite i poštujte vaše majke jer neće živjeti vječno. Nadam se da vam se svidjela ova priča o predivnom djetetu. Također kliknite na like i podijelite ovu priču sa svojim prijateljima. Bye!